Di ste najtop tenovci? Ako gledate ovaj video, onda znači da imate problema sa kralježnicom, što je jako raširena pojava. Znate li da tople kupke u kadi, gdje dolazi do opuštanja mišića, mogu smanjiti bol? Ako želite više takvih tutoriala ili savjeta, pretplatite se na naš kanal i podržite naš rad. Novi videi i drugi savjeti stižu redovito svaki drugi dan, a sada krećemo! Pod brojem 1 imamo fizička aktivnost. Umjerena tjelesna aktivnost kao što su hodanje, plivanje ili vježbe snage mogu pomoći u jačanju mišića koji podržavaju kralježnicu te će pomoći u smanjenju boli. Kao što smo već naveli prije, toplina. Možemo toplinu primijeniti na bolno područje kao što su topli oblozi ili kupke za opuštanje mišića. I to može u dobroj namjeri smanjiti bol. Pod rednim brojem 3 imamo masaža. Profesionalna masaža ili masaža kod kuće sa pomoću masažera može pomoći u ublažavanju bolova u kičmi. Iduća preporuka je istezanje. Istezanje mišića u području kralježnice može smanjiti napetost i bol. Pod rednim brojem 5 imamo akupunktura kralježnice. Vjeruje se da akupunktura kralježnice djeluje tako što potiče opuštanje endorfina koji su prirodni analgetici tijela, te povećava protok krvi u zahvaćenom području, što može potaknuti zacjeljivanje. Često se koristi u kombinaciji s drugim terapijama poput masaže, biljne medicine i vježbi terapije, kako bi se osigurao sveobuhvatan pristup ublažavanju boli i zacjeljivanju. Idući savjet je da promijenite položaj tijela. Ako sjedite ili stojite dulje vrijeme, pokušajte promijeniti položaj tijela, sjednite ili ustanite, a zatim ponovo promijenite položaj. I evo nas na broju 7. Pod brojem 7 su medicinski ulošci. Medicinski ulošci mogu pomoći u pravilnom držanju tijela i smanjiti pritisak na kralježnicu. Naš broj 8 je fizikalna terapija. Fizikalna terapija pod vodstvom stručnjaka može pomoći u jačanju mišića i ublažavanju boli u kralježnici. Znate li šta bi bilo pod brojem 9? To su vježbe istezanja i opuštanja, kao što su yoga, tai chi ili pilates, i oni mogu pomoći u smanjenju napetosti i bolovima u kralježnici. I zadnji pod brojem 10, ali ne najmanje bitan, je održavanje zdrave tjelesne težine. Prekomjerna tjelesna težina može dodatno opterećivati kralježnicu, stoga održavanje zdrave tjelesne težine može smanjiti pritisak i smanjiti bol. Kako vam se sviđa video sa top 10 najboljih savjeta kako ublažiti bolove u kralježnici? Ako želite još takvih videa ili tutoriala, pustite like i pretplatite se na naš kanal. Naravno, ako imate vi kakvu ideju, pustite komentar u videu. Lijep pozdrav od ekipe najtop 10.